Dakle, usluga e-poslovanja je jedan skup usluga zapravo s kojima se FINA bavi. Definitivno nije novost, iako smo vjerojatno manje poznati po tom segmentu, više po ovim agencijskim poslovima. Međutim, FINA se bavi naprednim tehnologijama i rješenjima već 15 godina, a počeli smo zapravo kao Certificate Authority, odnosno izdavatelj digitalnih certifikata još komercijalno 2003. godine. Dakle, 2003. godine smo tada dobili dozvolu koja je bila potrebna Ministarstva gospodarstva, ne bi li se bavili poslom elektroničkog poslovanja, izdavanja digitalnih certifikata koji primjenjuju elektroničke potpise i tu je krenuo naš put u tom smjeru. Znači, prvo smo se bavili infrastrukturom, infrastruktura javnog ključa, a tada smo taj naš posao širili na ostale segmente elektroničkih usluga, gdje je infrastruktura javnog ključa i digitalni certifikati temelj, a zapravo svi servisi koji se na tome grade nešto što je postalo izdanica iz te infrastrukture. Dakle, rekli bismo već 15 godina idemo u tom smjeru i idemo naprijed. Kad razmišljamo o zaštiti naših korisnika i servisa, upravo ta infrastruktura koja je akreditirana, infrastruktura javnog ključa, omogućava sigurno, odnosno dugoročno sigurno elektroničko poslovanje. Što znači da ta infrastruktura u smislu sigurnosti štiti integritet podataka, jamči autentičnost korisnika i samim time taj posao koji se obavlja na internetu postaje sigurnije. Infrastruktura je certificirana, akreditirana i FINA je izlistana na briselskoj, odnosno europskoj trusted listi kao kvalificirani pružatelj usluga povjerenja. Međutim, osim toga je bitno reći da mi ulažemo u zaštitu informacijskih sustava i organizacijski i poslovno i naravno infrastrukturno. Pa tako imamo certifikat 27001 koji je u principu certifikat ISMS informacijske sigurnosti. Osim toga, gdje smo mi posložili cjelokupni taj organizacijski smisao sigurnosni koji nas štiti, odnosno koji nam daje kredibilitet koliko ulažemo u same zaštitne sustave našeg elektroničkog poslovanja. Osim toga, znači, u sklopu postizanja kibernetičke otpornosti informacijskih sustava i elektroničkih usluga redovito se provode testiranja ranjivosti, testiranja, penetracijska testiranja. Znači, osim toga, rješenja zaštita od napada se primjenjuju. U svakom slučaju FINA vodi računa o sigurnosti kako interno, tako i eksterno za naše korisnike. Kad govorimo o sustavu elektroničkog poslovanja kao nekakvom rješenju, gdje smo došli je zapravo vrlo dobro pitanje, obzirom da smo u tih 15 godina i puno evaluirali. Znači, prije 15 godina smo imali dozvolu da izdajemo digitalne certifikate, međutim, mi smo osim toga što smo bili prvi, bili smo prvi izdavatelj usluga povjerenja u Hrvatskoj, za sada nismo više jedini, dugo vremena smo bili, ne zbog monopolističke situacije, nego zato što je to jedan opsežan i kompleksan posao. Došli smo tu da smo isto tako bili prvi iz Hrvatske koji smo se uvrstili na europsku trusted listu kao kvalificirani ovjerovitelj, znači kao onaj koji ima kredibilitet izdavanja certifikata elektroničkih potpisa ne samo u Hrvatskoj nego bilo gdje u Europskoj uniji. Naši certifikati su jednakopravno valjani u bilo kojoj zemlji, znači može se primjenjivati za elektroničko poslovanje bilo gdje u Europskoj uniji. I ono što je isto tako bitno za reći, uvršteni smo u Microsoft Trusted Root program, što znači da kogod koristi Microsoftove operativne sustave u svijetu ne treba instalirati posebnu podršku za FINU da bi vjerovao FINInom certifikatu, nego već su naši certifikati i naša infrastruktura uvrštena u Windowse, u operativne sustave i kogod primjenjuje ili kogod dobi nešto potpisano FINInim certifikatom, automatski mu se vjeruje. Dakle, ja bih rekla da smo s tog aspekta puno napredovali. Napredovali smo naravno i po broju servisa koji se primjenjuje. Znači, ti servisi, elektronički servisi, sama infrastruktura i sama primjena digitalnog certifikata je možda manje bitna ako se nema gdje primjenjivati.
raste broj elektroničkih servisa i javnih servisa gdje zapravo i država popularizira primjenu javnih servisa kroz neke svoje platforme, a i ovih komercijalnih elektroničkih servisa koji zapravo postaju sve primjenjiviji i sve više koriste elektroničke certifikate, digitalne certifikate i elektroničke potpise. Broj korisnika isto tako samim potrebom za korištenje servisa raste. I što se tiče poslovnih korisnika koji, ja bih rekla, je u punoj većoj mjeri iskoristio ovu infrastrukturu i koriste, to je nekoliko stotina tisuća već zaposlenika u nekom poslovnom subjektu ili u nekoj instituciji koristi ove digitalne certifikate. Pa za neko ko se bavi ovom infrastrukturom i ovim poslom već dugi niz godina, rekla bih da može bolje. Međutim, ide u smjeru da bude bolje. Tu mi sami potičemo elektroničko poslovanje, ali zapravo i trendovi digitalizacije i ove digitalne transformacije, gdje smo svi toga dio, ja bih rekla da definitivno idu u korak tome da se nešto počelo bolje pokretati. E sad, poslovni subjekti su zainteresirani, postali su sve više zainteresirani za elektroničko poslovanje i onda se postavlja pitanje što oni moraju učiniti. Koji su to koraci koji neki poslovni subjekti moraju učiniti da bi rekao da primjenjuju elektroničko poslovanje. U svakom slučaju, ono što je dobro, počinju prepoznati svoje poslovne procese koje bi optimizirali, odnosno automatizirali, odnosno učinili digitalnim. Znači, to je nekakav prvi korak, ali od toga se kreće. Kad oni postanu svjesni što to treba, uglavnom su to procesi gdje neki poslovni subjekt, ovlaštena osoba ili sami zaposlenici kažu ovo stvarno više nema smisla da radimo pješački, da radimo na papiru, da se ručno potpisuje i tako dalje, jer se zapravo tu, ajmo reći, usporava cijeli proces, vrijeme je ogromno koje prolazi između jedne instance na drugu i onda odabiru nekakav sustav s kojeg žele početi. To su uglavnom ili neki dopisi, izvještaji ili bilo što ide prema korisnicima, prema partnerima, pa čak i ugovori koji mogu biti elektronički. E sad, znači, to kad ste me pitali da li je zadovoljavajuće, počinje biti zadovoljavajuće i počinju svi biti svjesni da mogu nešto učiniti bolje. Jel? Osim toga, što čine poslovni subjekti, naravno čini i država kroz svoje platforme, upoznati se sa platformama i građana, koja već postoji 5. godinu, koja omogućuje građanima da na neki elektronički način, elektroničkim putem dođu do informacija koje su im bitne, dođu do podataka koje su im bitne kroz jedinstvenu platformu e-građani. I ono što je jako, jako bitno, bitno je da od 1.1. iduće godine zapravo isto tako postaje operativna platforma e-poslovanje i za poslovne subjekte, gdje će poslovni subjekti preko jedne jedinstvene platforme moći pristupati poslovnim uslugama, javnim uslugama, moći koristiti elektroničke sustave, autorizacije i tako dalje. Evo, znači malo smo se ipak pomaknuli. Kada neka organizacija odluči da ide u tom smjeru, i tu smo sretni što je odlučila, onda ipak treba nešto poduzeti. Ajmo reći, već je odlučila koji će proces digitalizirati, što je dobro da ide i fazno, znači korak po korak dok cijela organizacija ne postane digitalna. U smislu e-poslovanja i te transformacije, ta optimizacija tih procesa je jako bitna. Onda organizacija je odluči da možda ima previše koraka u svojem procesu, pa onda zapravo i tu automatizira svoj sustav. Ali nakon što se taj dio riješio, zaposlenicima, nekom poslovnom subjektu treba infrastruktura, odnosno sredstvo kako će raditi elektroničko poslovanje. I tu dolazimo do tih digitalnih certifikata. Znači, digitalni certifikat služi kao autentikacija, odnosno digitalni identitet naš na mreži. I korisnik mora odlučiti, odnosno taj poslovni subjekt mora odlučiti zapravo i mora vidjeti koji mu certifikat treba. Da li je nužno da potpisuje fizička osoba koja je zaposlenik nekog poslovnog subjekta ili je čak dovoljno da se autenticira sam poslovni subjekt, sama institucija koja zapravo može generirati elektronički potpis na neke svoje generičke dokumente. Ja ću dati samo jedan kratak primjer. Znači, tamo gdje je potrebna zamjena za vlastoručni potpis u elektroničkom obliku, tada digitalne certifikate koriste zaposlenici, odnosno ili ovlaštena osoba ili njezini opunomoćenici. Tamo gdje to nije nužno, tipa nekakav institucionalni dokument koji izlazi iz institucije koja ga je kreirala, je sasvim dovoljno da bude potpis pravne osobe i onda se koristi digitalni certifikat za elektronički pečat. Elektronički pečati su novi u smislu da su se tek pojavili primjenom nove eIDAS uredbe.
od prije 2 godine i zapravo po prvi puta u cijeloj Europskoj uniji, ja bih rekla koja primjenjuje eIDAS uredbu i moraju primjenjivati, je postao pravno valjani elektronički potpis neke pravne osobe bez da nužno to mora biti potpis fizičke osobe. E sad, nakon toga, nakon odabira tih digitalnih certifikata i same digitalizacije osoba ili institucije, treba postojati potpisno rješenje koje će omogućiti da u nekom document management sustavu, u nekom programu koji se već koristi u instituciji, omogućuje elektronički potpis. To znači da neki krajnji korisnik ili ovlaštena osoba može kliknuti potpiši i da o ničem drugom ne razmišlja. Zato postoje potpisna rješenja. Potpisna rješenja možda se zaborave, ali su isto tako jako bitna, jer ona moraju biti također standardizirana da bismo mi dobili pravno valjani elektronički potpis u konačnici. I zato smo mi, Financijska agencija, koja je ovaj dio koji se bavi ovim poslom, razvili potpisne module u skladu sa standardom, ne bi li ih mogle institucije iskoristiti u svojem poslovanju. Znači, ne moraju sami razvijati, ne moraju proučavati standarde, ne moraju ulagati u razvoj, nego zapravo uzimaju gotova rješenja, implementiraju ih u svoje sustave, u svoje aplikacije, da bi rezultat bio elektronički potpis ili pečat. Ono što je još jako bitno, kad govorimo o sigurnom, odnosno o dugoročno sigurnom elektroničkom poslovanju, što je zaista nužno, uz sam potpis treba primijeniti dodatna infrastrukturna rješenja koja su za svaku preporuku. Ne mogu reći da bez toga ćemo imati pravni problem, ali definitivno mora postojati nešto što će zaštititi i vrijeme potpisa i što će zagarantirati nakon 10 godina, kad mi više možda ne budemo u toj firmi ili kad naši certifikati isteknu, da je potpis na tom dokumentu bio ispravan. Primjenjuje se vremenski žig, znači tako se zove ta usluga, timestamp, vremenski žig koji garantira neovisno vrijeme. Neovisno vrijeme, znači vrijeme sa satelita. FINA je i timestamp authority, nije samo certificate authority, znači uzima se vrijeme sa satelita koje se ugrađuju u potpis ili čak i bez njega kada se treba potvrditi točno vrijeme, recimo ulaska nekog dokumenta u arhivu ili negdje gdje je već naš proces to rekao. To je jako bitno jer smo mi na mreži i ako nemamo neovisno vrijeme, uzet će se vrijeme sa računala, odnosno sa servera, za koje znamo da je moguće promijeniti onako kako nam odgovara. Znači, kad pričamo o sigurnom elektroničkom poslovanju, onda to ne bismo voljeli. Osim što je to satelitsko vrijeme, taj vremenski žig ima svoje gradbene komponente u smislu basiga, u smislu dugoročnosti, znači long term validation, vremenski žig koji će upravo to, kada se nešto desi s nekim elektronički potpisanim dokumentom, ne daj Bože, ili završi na sudu ili nešto, tada će biti nužno utvrditi da je prije 10 godina taj potpis koji sam ja primijenila ili neko drugi bio ispravan i da nije narušen potpis, da nije bio opozvan, da nije bio ukraden ili nešto. Primjena vremenskog žiga i za 10 godina ili koliko će već biti nužno garantira da je u ono doba sve sa tim potpisom bilo u redu. Tako da je to jedan korak koji je dobro upotrijebiti u sustavu elektroničkog poslovanja. I normalno kad smo već sve ispotpisali, kad smo timestampirali, kad smo zapravo razmijenili elektroničke dokumente, najgore što se može desiti u cijelom tom procesu je da nekoga isprinta i pospremi ga u svoju klasičnu arhivu, registrator ili svoj ormar, jel? Zato postoji sustav elektroničke arhive. Također mi nudimo cjelokupan i cjelovit sustav elektroničke arhive gdje vi možete pohraniti bilo koji svoj dokument, klasificirati ga, dodati meta podatke koji će služiti za grupiranje i za pretraživanje. Imate određena prava pristupa toj arhivi gdje sami određujete ko ima pravo arhivirati, ko ima pravo doći do nekog dokumenta u smislu samo čitanja, koga ima pravo i preuzeti, mijenjati ili slično. Ali ono što je definitivno nužno da svi elektronički nastali dokumenti, pa čak i oni koji nastanu dematerializacijom, znači obradom, odnosno skeniranjem, da se pohranjuju elektronički, da se ne gomilaju sustavi fizičke pohrane papira, jer zapravo to postaje globalni problem svake institucije. Sami si ga još više radimo kad imamo elektroničke dokumente, pa i njih čak printamo i čuvamo na papiru. Dakle, sigurnosni sustavi elektroničkih arhiva su nužni da bismo zaokružili jedno cjelovito, dugoročno elektroničko poslovanje za neku instituciju.
Jest 5 koraka, ali opsežni. Treba se obratiti FINA-i. FINA nudi rješenja za sve ove korake. Nije uvijek nužno da se svi koraci ili da se sva rješenja aktiviraju u istom trenutku. Znači treba krenuti od početka. Pa čak i oko ove pomoći kad institucije same odabiru svoj proces koji bi digitalizirali i ne znaju odakle krenuti. Znači FINA je tu s nekakvim svojim iskustvom u radu ovakvih projekata pomaže i već sudjeluje konzultantski u tom dijelu. I zapravo za sve ove, pa ajmo ih nazvati infrastrukturalne usluge, iako su to usluge krajnjih korisnika i za potpisivanje i za arhiviranje, FINA može ponuditi, FINA može objasniti i u svakom slučaju omogućiti da svi ti koraci budu zadovoljeni kroz jednu instituciju. Kad pričamo kome u FINA-i, definitivno gdje god dođete u FINA-i, u neku od naših poslovnica, znači nećemo ih zanemariti, one jesu fizičke, ali u svakom slučaju ti ljudi znaju da mogu, odnosno su obučeni su da mogu pružiti ovakvu pomoć, može u bilo koju poslovnicu, FINA call centar, na naše mail adrese koje ovaj sektor ima u svrhu elektroničkog poslovanja. Ja vjerujem da se, barem se trudimo, zaista se trudimo biti što ekspeditivniji i pružiti pomoć odmah, jel? Bez nekog dugotrajnog čekanja. Znači, mi smo prava adresa za to. E sad, kad ste jednom došli u FINA-u po ova rješenja, ta procedura traje vrlo kratko. Vi riješite u principu 1 ili 2 dana sve ovo što vam treba da biste sebi osigurali sredstva za elektroničko poslovanje. Međutim, naravno, nemamo zaboraviti da procedura optimizacije procesa zapravo interno može potrajati dok vi zaključite sa svim svojim dionicima u procesu, ovisnosti kolika je institucija. Ako institucija je velika i ima više koraka za neki proces od početka do kraja, onda treba nekako to, ajmo reći, suglasnost svih tih dionika postići, treba se dogovoriti i to najduže traje. Ali jednom kad se odluči idemo u tom smjeru, onda je ovo vrlo kratko. Implementacija nekog potpisnog rješenja isto tako ovisi o tome u što se implementira. Ako su to kompleksna document management rješenja i zapravo mora se taj modul pojaviti u više koraka, onda je resursno i tamo s druge strane, informatičke strane, može potrajati nešto duže. Kad kažem nešto duže, ja govorimo o nekoliko dana, možda tjedan, 2 ili nešto dok se obavi testiranje ili tako. Ali u svakom slučaju ne smijemo zazirati od bauka digitalizacije i implementacije elektroničkog poslovanja, ali zapravo kroz ovo sve vrijeme s kojim se mi to bavimo, kad jednom odlučite da to želite, onda to uistinu ne traje dugo.